Rijeka i Trsto danas su povezani izravnom putničkom željezničkom linijom. Vlak je u 7 sati i 50 minuta krenuo iz Trsta, u Rijeku je stigao malo prije 10 sati. U suprotnom smjeru prema Trstu vlak će iz Rijeke polaziti svaki dan u 18 sati i 25 minuta. Pilot projekt Hrvatske, Italije i Slovenije traje do kraja rujna i svi se nadaju da će i nakon probnog razdoblja ta željeznička linija gradove povezivati i nadalje. Želja je da se uvedu još 2 linije kako bi i putnici s riječkog područja mogli vlakom ići na jednodnevne izlete u Trst ili mjesta u Sloveniji. Dosta smo čekali jer ima dosta turista, a ne samo to. Ja, na primjer, idem iza posla. Imam klijenti u Rijeci i tako da sam se odlučio da mogu da sjednem, imam Wi-Fi, mogu da čitam, mogu da radim, telefoniram bez kazne, bez probleme. Sretan sam zbog ove inicijative i nadam se da će se nastaviti. Šteta što je danas loše vrijeme, ali svejedno je vrlo dobro.